godinama podržava u našem radu. Nakon ovih par godina postojanja, ponosni smo što se uvijek krećemo laganim korakom naprijed. Članove zbora imat ćete prilike čuti na njihovim instrumentima. Klavijature Antonija Rajkar i Marina Škrlec. Gitare Robert Poljak i Martina Rakoš. A ostale članove zbora ćemo predstaviti u toku koncerta. Cijenjeni gosti, ove večeri prema programu ciklus pjesama bit će podijeljen u 3 dijela. Prvi dio krećemo s pjesmama Srećo moja jedina, U to vrijeme godišta, S nebesa se i O vjernici. Prva pjesma u ovom dijelu, Srećo moja jedina, posvećena je sestri Amaliji, koja nas je nakon kratke i teške bolesti napustila početkom ožujka ove godine. Amalija od samih početaka ovog zbora bila uz nas, te nas je naučila puno toga. Od mnogih pjesama koje smo radili s njom, izabrali smo baš ovu, jer kad smo svi tvrdili da je nikad nećemo moći otpjevati, ona nas je ohrabrila da pokušamo nešto novo. Na kraju nam je ovo ostala kao jedna od najdražih pjesama u našem repertoaru. U nama i našem zboru ostavila je neizbrisiv trag i uvijek se rado sjetimo u svojim pjesmama. Yeah.
godine jednako oduševljava publiku. Naša članica Martina s lakoćom je odradila ovaj izazov i to u originalnoj talijanskoj verziji. Pa poslušajte ovu predivnu pjesmu. Nakon Martine nastavljamo sa pjesmama solista uz pratnju zbora. Aleluja u izvedbi Kristine Blažević uz pratnju Martine Rakuš i zbora. Ovo je njen prvi solistički nastup na našem koncertu i nama zvuči sjajno, a vjerujemo da ćete podijeliti naše oduševljenje. Nakon nje, naša Antonija, koja nas većinu vremena prati na klavijaturama, svake godine priprema i solo dionicu, a ove godine će nam otpjevati pjesmu Dubine uz pratnju gitara. Nakon toga slijedi pjesma Kako da te ne volim u izvedbi Martine Rakoš uz pratnju zbora. Zadnje dvije pjesme ovoga dijela bit će Krovovi i Djeluj kroz mene. Pa poslušajte što smo vam pripremili. Solo, solo, sogno, amore, su tremante, due parole.
još jednom u ime Vis Gracije što ste pratili naš koncert i nadamo se da se vidimo i na godinu. Priveli smo kraju božićni koncert, ali ove godine imamo za vas još par iznenađenja. Molit ću vas da se sada svi preselimo u općinsku dvoranu, gdje vas čeka izvedba izvornog folklornog društva Ogranak seljačke sloge Gradiški Pavlovec. Oni će vam predstaviti igrokaz Božićni običaj u kojem prikazuju kako se nekada kod nas slavio Božić. Vjerujte nam, ovo vrijedi pogledati. Uz to nudimo vam kolače, kuhano vino i puč koji su vam pripremile vrijedne članice Udruge žena Tučenik, kojima i ovim putem zahvaljujemo. Hvala Ogranku, Gradiški Pavlovec i Udruzi žena Tučenik što su se kao udruge pridružili ovoj našoj božićnoj priči. Želimo vam svima sretan Božić i uspješnu 2020. godinu. Punu zdravlja, sreće i dobrih želja. Hvala svima, nemojte pobjeći, idemo malo na toplo na ovu stranu. Može? Super je bilo. Svaka vam čast. Ovo.